I naravno, kako red nalaže, na samom početku ovog takmičenja obratit će nam se domaćin ove manifestacije, direktor Albanskog kluba Top Jump, Dragutin Topić. Samo ste biti puno pa vidim da ste tu, da ste došli da se malo podsjetimo prije svega najvećeg i najboljeg i mjenistvog igrača Mihajla Nikić-Kaki je čovjek koji je sve godine moje karijere bio u Svenje i nažalost nije danas sa nama, ali u našim srcima. Želeo bih da se zahvalim svima što ste ovdje. Gospodin Duško Stopići će deca danas u disciplini skoku dalje biti nagrađena specijalnim trofejama. Dragi roditelji, dragi prijatelji sporta, dozvolite mi da se u ulozi jednog osnivača ovog kluba, a sada u ulozi dede koji ima unuka koji će ovdje takmičiti, sve pozdraviti i poželim uspeh ovdje. Hvala najljepša. Tu ću čast prepustiti moje